Svi turisti dolaze u srce zagrebačkog Gornjeg grada. Raspituju se mogu li na Markov trg, a zatim ih policija ljubazno odvraća govoreći kako je crkva u obnovi od potresa. Ne možemo joj pristupiti. Sve je zatvoreno i ne možemo joj nikako prići, ni jednoj strani. Šteta. Saborska oporba u vrijeme rada Sabora često je vladajućima spočitavala da su od Markova trga napravili parking, jer nakon napada na zgradu vlade, ograda spriječava slobodno kretanje. Turisti iz Nizozemske govore o svojim iskustvima u Den Hagu. Nemamo takvih ograda, ali mogu to razumjeti. Zbog sigurnosti mjere se moraju poduzeti. Iz nevladine organizacije GONG tvrde da ograde stanovnicima Gornjeg grada bespotrebno kompliciraju život, a za vrijeme prosvjedovanja okupljeni se zbog njih rasprše po okolnim ulicama. Zato su Ustavnome sudu podnijeli zahtjev ocjene ustavnosti te sigurnosne mjere. Jer smatramo da svakako sigurnost je na prvom mjestu, ali da se to može riješiti na puno bolji način, na način koji bi se manje ograničavala ustavna prava građana na kretanje i okupljanje. Andrej Plenković je rekao da se GONG treba zapitati zašto je takva sigurnosna procjena donesena. Dok ti isti koji vape zatim ne odgovore na ova pitanja i u sklopu svojih apela ne uvaže ono što se dogodilo, a to je krajnje neobičajeno u Hrvatskoj, prije samo 3 godine, onda je taj zahtjev, moram priznati, i licemjeran, i bespredmetan, i ispolitiziran, i nepotreban. Premijer kaže da je napadač bio nahuškan, iako Županijsko državno odvjetništvo nakon istraga i izvida nije prikupilo podatke iz kojih bi proizlazilo da su s njime djelovale druge osobe. Pa evo, ja pozivam Županijsko državno odvjetništvo da istražuje još. Da istražuje još, jer ta činjenica da smo u jednoj mirnoj Hrvatskoj, gdje su institucije doslovno na izvolite svakome bile godinama, doživjeli teroristički akt koji je tada dio oporbe negirao, doživjeli smo teroristički akt koji je dio oporbe podcjenjivao. U bivšoj državi u zgradi popularno nazvanoj Kockica nalazio se Centralni komitet Saveza komunista Hrvatske. 2016. tadašnji predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko plasirao je ideju da bi se upravo ovdje mogao izmjestiti ured premijera. Međutim, ta ideja nikada nije realizirana. Izmještanje bi bilo ujedno i najskuplje rješenje, no za stručnjaka za sigurnost Željka Cvrtilu postoje i drugi učinkovitiji načini da se zaštite dužnosnici s obje strane Markova trga, i u Saboru i u vladi. Na nekih metar do dva razmaka od samog zida vlade se mogu postaviti metalne, lijepe, kovane ograde ko što ima oko nekih parlamenata ili značajnih zgrada u Europi, unutar kojih onda može šetati naoružana policija. Znači, tada vi već imate prvu točku suprotstavljanja nekakvom proboju na takvoj ogradi. Nacionalna sveučilišna knjižnica mjesto je gdje se održavaju sjednice vlade od početka pandemije koronavirusa. Zbog ugode ili sigurnosti s tom je praksom nastavljeno. Pred kongresnom zgradom uvijek je policijska patrola koja se na dan sjednice samo pojača. Istodobno, premijerov ured na Markovom trgu s ogradom je zadržao svoju distancu. Marin Veršić, Al Jazeera, Zagreb.